Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas će u našoj zemlji preovladavati pretežno sunčano i vruće vrijeme. U večernjim satima lokalno su mogući pljuskovi praćeni grmljavinom koji će biti prisutniji od sutra. Puhaće slab do umjeren vjetar jugozapadnog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni srijeda će protjecati uz porast atmosferskog pritiska, što će donijeti obilje sunca. Vrijednosti zraka i dalje će biti izrazito velike, te će živa u termometru dosezati do najviše 37. Podjoka u Goraždu, više Gradu, Zvorniku i Zenici. Povremena na oblaka bit će tek ponegdje prisutna. U Semberi i Posavini još danas će dominirati veoma toplo vrijeme, a već od sutra nas očekuje destabilizacija koja će donijeti zasigurno prijeko potrebno osvježenje cijeloj regiji. Maksimalna temperatura bit će zabilježena u Bijelini i Brčkom 37 stepeni, dok će stepen hladnije biti u ostatku gradova. Danas će na zapadu i sjeverozapadu također biti ekstremno toplo. Puhaće slab vjetar, dok će se dnevni maksimum kretati od 34 stepena u Cazinu do 37. U noći ka četvrtku pristizaće oslabljen hladan front, koji će donijeti jedva osjetno osvježenje. Temperature će biti za nijansu umjerenije u odnosu na prethodne dane. Od petka ponovo stabilnije. Na jugu naše zemlje oblačnost će izostati, a stanovnici će zasigurno morati boraviti u hladu zbog ekstremnih vrućina koje su zabilježene unazad nekoliko dana. Tako će današnji maksimum iznositi standardno u Mostaru 40 stepeni, dok će svježe, ali i dalje izrazito toplo biti u Tomislavgradu 33 stepena. U susjednoj Hrvatskoj je promjenjivo vrijeme. Naredna dva dana u Zagrebu će dominirati kratkotrajni pljuskovi, a pad temperatura zasigurno će goditi stanovnicima. Na Jadranu pak sunčanije i toplije. U Srbiji će do petka dominirati promjenjive vremenske prilike. Kiša će biti prisutna od sutra u Beogradu i Novom Sadu, a sunčano vrijeme neće napuštati Niš i Kragujevac. Od ostalih gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, koju će zahvatiti jače nevrijeme, a to su obilniji pljuskovi praćeni grmljavinom. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program OBN televizije.